Glava 9. Doista sve ovo složih u srce svoje, da bih rasvijetlio sve to, kako su pravedni i mudri i djela njihova u ruci Božijoj, a čovjek ne zna ni ljubavi ni mržnje od svega što je pred njim. Sve biva svima jednako. Pravedniku biva kao bezbožniku, dobromu i čistomu kao nečistomu, onome koji prinosi žrtvu kao onome koji ne prinosi, kako dobromu, tako griješniku, onome koji se kune kao onome koji se boji zakletve. A to je najgore od svega što biva pod suncem, što svima jednako biva, te je i srce ljudsko puno zla i ludost im je u srcu dok su živi, a potom umiru. Jer ko će biti izabran? U živih svih ima nadanja i psu živu bolje nego mrtvu lavu. Jer živi znaju da će umrijeti, a mrtvi ne znaju ništa, niti im ima plate, jer im se spomen zaboravio. I ljubavi njihove, i mržnje njihove, zavisti njihove nestalo je, i više nemaju djela nigda, ni u čemu što biva pod suncem. Hajde, jedi hljeb svoj s radošću i vesela srca pij vino svoje, jer su mila Bogu djela tvoja. Svagda neka su ti haljine bijele i ulja na glavi tvojoj da se ne premiču. Uživaj život sa ženom koju ljubiš, svega vijeka svojega taštoga, koji ti je dat pod suncem za sve vrijeme taštine tvoje, jer ti je to dio u životu i od truda tvojega kojim se trudiš pod suncem. Sve što ti dođe na ruku da činiš, čini po mogućnosti svojoj, jer nema rada ni mišljenja, ni znanja, ni mudrosti u grobu u koji ideš. Opet vidjeh pod suncem da nije do brzih trka, ni rat do hrabrih, ni hljeb do mudrih, ni bogatstvo do razumnih, ni dobra volja do vještih, nego da sve stoji do vremena i zgode. Jer čovjek ne zna vremena svojega, nego kao što se ribe hvataju mrežom nesrećnom i kao što se ptice hvataju zamkom, tako se hvataju sinovi čovječiji u zao čas kad navali na njih iznenada. Vidjeh i ovu mudrost pod suncem koja mi se učini velika. Bijaše malen grad i u njemu malo ljudi. I dođe na nj velik car i opkoli ga i načini oko njega velike opkope. A nađe se u njemu siromah čovjek mudar koji izbavi grad mudrošću svojom, a niko se ne sjećaše toga siromaha čovjeka. Tada ja rekoh, bolja je mudrost nego snaga. Ako se i ne maraše za mudrost onoga siromaka i riječi se njegove ne slušahu. Riječi mudrih ljudi valja s mirom slušati više nego viku onoga koji zapovjeda među ljudima. Bolja je mudrost nego oružje ubojito, ali jedan griješnik kvari mnogo dobra.